Godine Zagreb je čekao da se ponovo na njegovim gradskim ulicama pojave automobilisti i motociklisti, bilo je to prošle kišne jeseni. Ovog puta termin je u vrućem kolovozu, jučer 31 stupanj, a negdje između 5 i 10 tisuća gledatelja, različite su bile procjene koliko se ljudi okupilo, ali u svakom slučaju na jednoj trci, kakva je bila jučerašnja, za kup Hrvatske u motociklizmu i za prvenstvo Hrvatske u automobilizmu, možda smo očekivali veći broj gledatelja. Evo nas već kod klase od 80 kubičnih centimetara, prve od motociklističkih nadmetanja, kažem ne za prvenstvo, već za kup. Najbolja startna vremena imali su broj 1 Zlatko Ivančan, broj 15 Vladimir Šimunović, broj 6 Darko Keletić, broj 11 Vladimir Jasek, peto startno vrijeme imao je Krešimir Zenko, a šesto Sandro Ćurko. 12 vozača, zanimljivo, tek posljednju poziciju imao je jedan od solidnih vozača, Diego Brajković. Evo starta u klasi 50 kubičnih centimetara, 8 krugova je predviđeno, to znači 17.600 metara. Staza nešto izmijenjena u odnosu na prošlu godinu, nešto kraća. I evo sada situacije u kojoj je na iznenađenje na početku vodi startni broj 16, nepoznati Sandro Ćurko, šesto tek startno vrijeme, uz njega je bio startni broj 15 Vladimir Šimunović, pa onda tek slijede Jasek, pa Keletić, Ivančan, aktualni prvak Hrvatske u ovoj disciplini, jedan od trojice prvoplasiranih u ovogodišnjem prvenstvu. U ovogodišnjem prvenstvu naši su već odradili 5 utrka u Virovitici, pa onda za nagradu Kvarnera u Križevcima, nagrada HB-a, Nova Gradiška i sljedeće nedjelje će ponovo se okupiti i naći u Požegi. I dalje borba broja 15 i 16, dakle Ćurko i Šimunović na čelnim pozicijama, čak vidimo da su se malo i izdvojili u odnosu na pratnju na samom početku nadmetanja u kategoriji 80 kubičnih centimetara. U vodstvu i dalje Ćurko, koji je u ovogodišnjem prvenstvu, ima samo jedan plasman i to za nagradu Kvarnera, ukupno 10 bodova za šestu poziciju, na ostalim trkama nije imao plasmana, a onda kažem dolaze svi ostali vozači, tu smo pretpostavili da će biti među boljima i Ivančan, nema više ove godine Luigija Aljinovića, on je prešao u klasu 250 kubika, nastupio jučer u Mostu u Češkoj, zauzeo odlično 20. mjesto, čini nam se da je sada u ovom trenutku odustao upravo broj 16, dakle vozač koji je startao odlično sa šeste pozicije, neko vrijeme bio u vodstvu, međutim Puljanin, član AMK Pula Rovinj, Sandro Ćurko je vodio samo na prvim metrima, evo njegovog temperamentnog načina ljutnje i na motor i na uvjete. Kažem, u ovogodišnjem prvenstvu tek 10 bodova za šesto mjesto u utrci za sa brojem 7. I evo sada trenutka kada odustaje i drugi od vodećih, Vladimir Šimunović, imao je drugo startno vrijeme, 1.43.97, samo 5 stotinki slabije vrijeme na trenzima od Ivančana. Evo Ivančana u sada već dobroj poziciji, dakle odustajanje i Šimunovića i Ćurka i mijenja se situacija što se tiče čela. Vladimir Jasek sa brojem 11 na čelu, pa onda iza njega broj 3 Franjo Krivić, pa je tu još uvijek blizu Zlatko Ivančan. Što se tiče ovogodišnjeg prvenstva, evo nas već u završnici ove utrke, pobjeda Krivića ispred Jaseka i Ivančana. Jasek za ostatak skoro 4 sekunde, Ivančan 5 sekundi, četvrto mjesto za Šimunovića koji ipak se vratio na stazu, ali za ostatak od skoro 2 minute. Dakle, u kategoriji 80 kubika, Krivec, Jasek, Ivančan.